na školskom hodniku. Svakog petka iza vijesti u 13 sati. Odgoj i obrazovanje. Promičemo znanje na Laganini FM-u. U našoj današnjoj emisiji ugošćujemo učenike Ekonomske škole Požega i njihovu profesoricu Jelenu Kovačević. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Tema će biti, evo, nedavno završena prva mobilnost u okviru Erasmus Plus projekta, evo tako? Tako je, u prosincu smo ugostili 35 gostiju iz Turske, Grčke, Portugala, Italije i Rumunjske. O čemu se točno radi u okviru tog Erasmus Plus projekta? Ovaj projekt s nazivom Moja kultura, tvoja kultura, naša kultura ima za cilj promociju kulturne baštine zemalja sudionica i naša mobilnost je bila prva mobilnost s temom lokalna povijest. Što su učenici upoznavali? Učenici su upoznavali povijest našeg grada i našeg kraja i općenito naše zemlje kroz posjete muzejima, kroz izradu rudinskih glava, pisali su glagoljicom. Znači, sve vezano za kulturu, ali nisu samo bili u Požegi u okviru toga, je li tako? Da, imali smo izlete, posjetili smo Vukovar, Muzej vučedolske kulture, posjetili smo Osijek, bili smo u Zagrebu, Muzej grada Zagreba, u vrijeme adventa u Zagrebu, tako da su dodatno dobili još jedan kulturološki, recimo, doživljaj Hrvatske. Profesorice, je li vam drago što smo evo prvi na rasporedu bili u mobilnosti, da postavimo nekakav, ajmo reći, kulturološki prag za usporedbu? Pa u stvari je na neki način iz više razloga. Prvo, lakše nam je baratat novcem, znamo koliko smo potrošili, koliko nam je ostalo jer mobilnost dosta košta. A drugo, da, možda dobro ste rekli, postavili smo standard. Evo već prvi dan mobilnosti Turci koji su inače koordinatori ovog projekta su rekli kako ćemo mi ovo nadmašiti. I to su nastavljali u stvari govoriti kroz cijeli tjedan. Tako da izgleda da im stvarno se sve jako svidjelo i da je bilo dobro organizirano i isplanirano. Ko je financirao taj projekt? Taj projekt financira Europska unija, on vrijedi skoro 200.000 eura, od čega naša škola dobiva 30.000 za provedbu projekta. Je li to dovoljno? Biće dovoljno. Jeste sudjelovali prije još u kakvim takvim projektima? Da, meni osobno ovo treći ovakav projekt i evo već se pripremaju prijave i za sljedeće godine. Možete nešto malo o njima reći, kakvi su to? Pa sad je u planu jedan baš za ekonomiste koji bi kombinirao poduzetništvo i održivi razvoj, ekologiju, recimo to tako. Znači jedna vrlo aktuelna tema. Da, apsolutno. Uvijek su aktuelne teme. Nadamo se da će i to biti uspješno. Nadamo se da će biti odobren. Sad radimo na tome. Na školskom hodniku. Nakon glazbenog broja nastavljamo sa emisijom, a sad ćemo razgovarati sa našim učenicima. Predstavi se. Ja sam Tomislav Marić. Ja sam Petra Novinc. Ja sam Karlo Samarđo. Evo, recite nam kako ste vi doživjeli ovu prvu mobilnost? Pa uvijek je super zašto smo mi bili prvi, te nam prvo nama dolaze učenici, super je upoznati ih u Požegi i kada oni nama prvo dođu da se osjećaju kada su kod kuće, tako da kad mi tamo idemo, već idemo kod prijatelja, a ne kod stranaca. Tebi kako je bilo? Pa jedno divno iskustvo, pronalazak novih prijatelja, upoznavanje drugih kultura. Našli smo svi kao nekakve obitelji u drugim zemljama koje možemo posjetiti i dosta smo se povezali u tih 6 dana. Također isto prekrasno iskustvo, upoznavanje puno prekrasnih prijatelja, uvijek možemo posjetiti i ako budemo išli u tu zemlju imamo gdje otići, upoznavanje drugih kultura te stjecanje engleskog jezika. Da, baš sam htio pitati što se tiče komunikacije, tu ste se pretpostavljam svi jako dobro sporazumili. Pa bilo je nekih učenika iz drugih zemalja koji nisu toliko pričali dobro engleski, općenito svi koji se prijave na Erasmus projekt jako dobro pričaju engleski, inače nema nikakvih barijera ni zapreka kod razgovora. Znači ovi koji su manje znali, oni su, ajmo reći, propričali ovdje. Pa da, sa svima smo se uspjeli sporazumjeti, polako pričamo i nema tu nikakve žurbe i svi se na kraju jako sprijatelji. Osobno, koji su vam, evo, iz koje zemlje su vam najpristupačniji učenici? Meni su iskustvo pokazali da su iz Turske jako... Da, Turska i Rumunjska, da. Te dvije zemlje. Što ih je najviše oduševilo u Požegi?
Ja mislim hrana. Hrana i naša toplina, ljudska, kako se odnosimo prema njima i sam naš pristup. Znači to im je malo neobično. Da, jer su, kažem, smo jako otvoreni i da smo ih primili kao da ih znamo 100 godina i onda bili su sretni zbog toga. Šta ste im najprije pokazali? Pa prvo smo im malo pokazali po Požegi, to je bilo sve lijepo, u tom uvijek učenici vole vidjeti druge gradove. I onda smo im pokazali hranu što im se najviše sviđa, jer velika je razlika među naše kuhinje njihove i uvijek uživaju domaćim jelima. Išli ste i negdje drugi izvan Požege, jel tako? Da, išli smo u Vukovar i u Osijek i u Zagreb. I svima se jako svidio Zagreb, pogotovo za vrijeme adventa i nismo mogli vjerovati koliko je zapravo tamo lijepo i koliko ljudi ima i svi su se zabavljali. Oni su u stvari mislili da mi nismo toliko razvijeni ili šta? Da, oni su mislili da smo mi mala zemlja, onako od Hrvatska. Onda su Požega, ono, Slavonija, nije ni blizu mora, onda nisu znali uopće, ali iznenadilo ih je zelenilo i bili su sretni jer je padao snijeg i uživali su u tome, da. Što ljudi u Turskoj nema i snijega? Pa primjer, ovi iz Portugala nisu. Vide snijeg jedno možda u 5 godina i onda su bili sretni jer je tu bilo. Aha, jeste ih voljeli na Jankovac možda? Išli smo, pa šetali smo tu po Požegi, Sokolovac, tamo smo išli, ali nismo išli tamo na Jankovac. A što tek da su vidjeli Jankovac, to bi im onda bilo? Da. Je li bilo kakvih novih ljubavi? Uvijek to pitam. Mislim da je jedna učenica samo. Ali ja znam da je. Da. Pa to je jako lijepo da se učenici druže i upoznaju, da su tako svi vedri, veseli, pristupačni. Da, puno smo povezani, da nas čujemo svi skupa i... Na ovim projektima se inače uvijek sklapaju prijateljstva koja će vječno trajati i uvijek znate da u drugoj državi, ako se tamo nađete, uvijek imate prijatelja, uvijek imate drugu obitelj, otprilike. Ja uvijek svima koji meni dođu uvijek kažem, ako ikad si u Hrvatskoj, uvijek ne vrati kod mene, uvijek imati kuću koju se možeš vratiti. To je jako dobra turistička promidžba. Točno tako. Na školskom hodniku. A sad ćemo malo s vama razgovarati o idućoj mobilnosti, o kojoj se to radi? Iduća mobilnost je u Italiji, na Siciliji, na otoku, 50 km od glavnog grada, Palerma. Partinico se zove i tema te mobilnosti je ples, znači lokalni ples. Idemo krajem ožujka, već imamo karte kupljene. Jeste se pripremili za plesanje, učite nekakve plesne korake ili ćete tamo sve naučiti? Apsolutno, moramo doći potpuno spremni, znači odjeveni i obučeni za ples. Odjeveni u naše nošnje? Apsolutno, apsolutno. Svaka zemlja će predstaviti svoju nošnju i svoj ples. Evo, pa što vi očekujete od ovog plesnog Erasmusa? Pa ja mislim da će biti jako lijepo pokazati malo svoje kulture, ali također vidjeti kako se razlikujemo od drugih zemalja i kako oni plešu i kako su njihove nošnje. Ti si malo prije spomenula da nećeš ići konkretno na ovu mobilnost. Da, ja recimo ne putujem, ali pomažem u pripremi. Dakle, organizatorica sam zapravo tih probi za ples. 5 plesova smo spojili kao jedan splet i dakle oni će plesati na te pjesme koje smo odredili. Koji su to plesovi? Znači, Dorata, Taraban, ima pjesme se zove Žita i kalendari i ima još jedan... Kojeg se trenutno ne možeš sjetiti. U biti 5 smo plesova iz cijele Hrvatske, ne samo iz Slavonije. Spojili jedan splet koji traje 10 minuta i koji će oni tamo predstaviti. Jesi ti već naučila šta plest? Jesmo upravo danas imali probu, već smo naučili, imam par proba još sve definirati i onda smo spremni. Znači plesat ćete, ako sam ja dobro shvatio, svoje plesove, a onda ćete plesat njihove? Ne, mi ćemo plesat svoje plese, oni će plesat svoje i mi ćemo njih gledati i vidjeti kako se razvijaju. Onda će i učiti, nakon što pokažu svaka zemlja svoje, onda će učenici podučavati jedni druge svoje narodne plesove. Tako da će biti i zabavno. Da. Kojem plesu se nadate da ćete naučiti? Od svih pomalo nešto, ne znam, svaka bih htjela nešto naučiti. Grčki neki ples. Pa, nadajmo se da ćeš biti uspješna. Što još očekujete vidjeti tamo kad dođete? Pa, tamo je dosta toplo. Također očekujemo dobru hranu, Italija je poznata po dobroj hrani, pici, lazanjama, tijestu, tako da vjerujem da ćemo i u tom uživati kao što su oni kod nas. Ove mobilnosti uvijek donose ljude iz različitih dijelova Europe i uvijek se može vidjeti nešto se inače u Slavoniji i općenito Hrvatskoj ne može vidjeti. Što bi poručili svojim vršnjacima koji evo, još nisu uključeni u takve mobilnosti, a mogli bi jednog dana? Da se trebaju uključivati u takve mobilnosti projekte, da ih ne treba biti sram jer je to prekrasno iskustvo. Koje treba proživjeti da se uključe što prije mogu. Evo zaključno još da spomenemo kad će biti ove sljedeće mobilnosti osim
ove u Italiju? Znači, Italija je krajem ožujka, iza toga je Portugal krajem svibnja i to su te tri planirane mobilnosti u ovoj školskoj godini. Za sljedeću školsku godinu imamo Grčku krajem rujna, zatim Rumunjsku u 12. mjesecu i zadnja mobilnost je, dakle, kod generalnog koordinatora projekta u Turskoj u svibnju 2020. Evo, pozivam sve učenike da iskoriste priliku da se jave, da sudjeluju, da upoznaju svoje vršnjake, da putuju kad imaju priliku, da na taj način šire svoje vidike. Evo, mi se pridružujemo pozivima i čestitkama ekonomskoj školi, ne samo ekonomskoj, nego i svim drugim školama na ovakvim divnim projektima. Zahvaljujem na gostovanju emisiji. Hvala puno. I ovime smo došli do kraja današnje emisije. Ovu emisiju uredili su i realizirali Goran Bunjevac i Krunoslav Perić. Na školskom hodniku svakog petka iza vijesti u 13 sati promičemo stanje na Laganini FM-u. Emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.